Mi nazivamo totipotentna matična stanica, jer ona može sve stvoriti. Grad Hrvatske, stoljetni je grad obrazovanja i znanosti, privlačan brojnim studentima sa svih strana svijeta. A što je to privlačno u Zagrebu? Sve počinje davne 1669. Osnivanjem sveučilišta u Zagrebu koje je tada obuhvaćalo samo dva fakulteta, filozofski i bogoslovni. Povijest filozofskog fakulteta započinje usporedno s razvojem sveučilišta kao Neo Academia Zagrebiensis. Izvan akademije djeluje i političko-kameralni studij u Varaždinu koji prethodi pravnom fakultetu. Nakon raspuštanja Isusovačkog reda 1776. godine, Marija Terezija dekretom osniva Kraljevsku akademiju znanosti, Regia Scientiarum Academia. S razvitkom znanosti u Zagrebu razvija se znanost i u cijeloj Hrvatskoj, o čemu svjedoči i velik broj svjetski priznatih znanstvenika s naših prostora. Znanosti u Europi odražava se i na razvitak znanosti u Zagrebu i Hrvatskoj. Osnovani su medicinski, agronomski, prehrambeno-biotehnološki, elektrotehnički, prirodoslovno-matematički, kemijsko-tehnološki, građevinski, arhitektonski i mnogi drugi fakulteti. Razvitak znanstvenog života vezan je s pojavom znanstvenih ustanova koje oblikuju tradiciju Zagreba kao grada znanosti. Primjerice NSK, koja je u više od 400 godina postojanja prikupila oko 2,5 milijuna svezaka knjiga, uključujući i najstarije zapise, glagoljaške, čiriličke i latinične rukopise, inkunabule, prve hrvatske tiskane knjige, poput misala po zakonu Rimskog dvora. Zato i jest upravo taj misal nekako temelj, zato i jest dan nacionalne i sveučilišne knjižnice, se obilježava toga dana za kojeg imamo saznanja da je tiskana, da je taj misal tiskan, dakle to je taj 22. veljača. Važno je spomenuti vrijednu knjižnicu Pravnog fakulteta, koja je danas jedna od najbolje opremljenih pravnih knjižnica u ovom dijelu Europe s gotovo 200.000 svezaka. Akademija je udruženje ljudi koji se bave znanošću, umjetnošću i poezijom. Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, čije je osnivanje potaknuo Josip Juraj Strossmayer 1866. imala je oduvijek osnovnu zadaću poticati, organizirati i unapređivati znanstveni rad. Od početnih 16, danas je narasla na 160 akademika, redovitih, počasnih, dopisnih i članova suradnika. Akademija dramskih umjetnosti, koja je za razliku od većine znanstvenih ustanova 80 godina bila samostalna i tek tada postala dio sveučilišta u Zagrebu, osnovana je 30 godina kasnije. Razvitak tehnologija vodi nas prema novoj znanstvenoj budućnosti na svim znanstvenim područjima. Medicina istražuje matične stanice i genetiku. Fakultet elektrotehnike i računarstva razvija i primjenjuje znanja iz robotike i informatičke znanosti. Veliki napredak očituje se i u područjima prirodnih znanosti kao što su molekularna biologija, kemija, fizika i druge. U eri računala i električne energije, naši fakulteti i znanstvene ustanove redovito prate znanstvene napretke i sudjeluju u inovacijama i znanstvenim projektima na europskoj i svjetskoj razini.
Studentima u Zagrebu osiguran je pristup svim znanstvenim područjima. Nacionalna i sveučilišna knjižnica, ali i druge specijalizirane knjižnice na našim fakultetima, čuvaju i objavljuju knjižničnu građu, izdaju i promoviraju nove naslove u skladu sa suvremenim znanstvenim i poslovnim izazovima. Bolonjski proces omogućuje na našim fakultetima povezivanje s istorodnim studijima na europskoj i svjetskoj razini. Inovativna tehnološka rješenja čine Zagreb europskim gradom te zagrebačke fakultete i znanstveni rad svjetski konkurentnima. Na Zavodu za robotiku FERA razvija se i istražuje uporaba raznih vrsta robota. Robot je opremljen senzorima i kamerama za spašavanje ljudi s nepristupačnih terena, humanoidni roboti i roboti za svakodnevnu uporabu. Zagreb će se promovirati u Londonu na Olimpijskim igrama 2012. godine, zahvaljujući tehnološkom čudu osmišljenom na Brodarskom institutu. Katamaran dug 37 metara za prijevoz gotovo 600 putnika imat će značajnu turističku zadaću. Izgrađen je u našem brodogradilištu u Puli i ispunio je visoka zahtijevanja Britanaca. Usprkos problemima s oscilacijama dubine rijeke Temze i mnogobrojnim mostovima, katamaran će u lipnju zaploviti punom parom. Zagreb, grad znanosti, hrvatski obrazovni centar s višestoljetnom europskom obrazovnom tradicijom. Prenijeti znanje studentima glavni je zadatak zagrebačkih fakulteta. Steći znanje zadaća je svih zagrebačkih studenata. A upravo je to ono što im Zagreb pruža.